Danas smo vas pozvali da vam kažemo koji su naši daljnji koraci, koje su daljnje aktivnosti ova dva sindikata i da vam predstavimo zapravo proširenje, kao što smo tada najavili, platforme na kojoj ćemo naše daljnje aktivnosti provoditi. O tome će vam nešto malo kasnije reći kolega Stipić, a onda vam se i same kolegice predstaviti. A ja bih za uvod zapravo istaknuo da je od našeg prosvjeda sada prošlo 7 dana. Od roka kojeg smo mi imali za dostavljanje mišljenja na prijedlog, odnosno nacrt uredbe o koeficijentima, prošlo je 8 dana. Dakle, mi smo prije 8 dana već uputili 15 stranica našeg mišljenja na kojem smo detaljno objasnili šta bi sve trebalo promijeniti. Podsjetit ću vas da je netom prije našeg prosvjeda i oko našeg prosvjeda ministar Piletić bacao floskule kako mu nije jasno zašto prosvjedujemo, zašto idemo na ulicu, jer još uvijek se o nečemu navodno razgovara, još uvijek ima puno vremena da se sa sindikatima sve izdogovara, pa drage kolegice i kolege, nema vremena. Jer eto, 8 dana nakon što smo uputili vrlo konkretne i jasne primjedbe, mi i dalje s nikim o ničemu ne razgovaramo. Dapače, naš ministar i dalje šalje poruke da mu nije jasno zašto bi s nama sjeo za stol. Ministar Piletić pak jasno govori koja je priroda socijalnog dijaloga u Hrvatskoj, kada kaže da će vlada za stol uvijek pozvati one koji se slažu s politikom vlade, a mi očito koji upozoravamo i argumentiramo da neke stvari nisu dobre, nismo poželjni za tim stolom. Potpuno politički i demokratski neprihvatljivo. To je zadaća ministra da sjedne za stol sa svima onima koji upozoravaju na probleme. I on nema problem ovdje sa čelnicima sindikata, već ima problem sa uredbom koja je stvorila probleme desecima tisuća zaposlenih u javnim službama o kojima on mora voditi brigu, čije probleme mora čut i čije probleme mora rješavati. Evo, toliko od mene i ovim putem odmah pozivam sve naše zaposlenike u sustavu znanosti i visokog obrazovanja, ali i sustavu prosvjete, ali i sve građane da potpišu našu peticiju i da nam zapravo pomognu da se izborimo za primjerenu poziciju, konačno primjerenu poziciju ova dva za ovu zemlju i ovo društvo ključna sustava. Hvala vam.